Zatvaranje Zagrebačke ulice donijelo i nove probleme. Prometna regulacija omogućila je cirkuliranje osobnih vozila, ali radovi su stanarima blokirali pristup dosadašnjim parkirnim mjestima. Velik broj stanara prisiljen je na dodatni trošak u iznosu 300 kuna za mjesto u garaži, što je za neke prevelika razlika u odnosu na dosadašnjih 25 do 60 kuna. Trebalo bi ili popustiti ili najbolje bi bilo kad bi bilo besplatno, normalno. Jer ipak su oni plaćali sanitatu, a sad trebaju plaćati jedno i drugo. Pa bilo bi u redu da grad Dubrovnik nešto poduzme, da barem tu garažu smanji na neku pristojnu cijenu i da ne plaćamo bome mjesečno ovaj javni prostor. Mislim da bi bilo i u redu da se ta razlika nadoknadi od grada. To je najprije rečeno bilo do Božića, pa sad do Svetoga Vlaha, nakraj će ispas može biti do Uskrsa. Neki stanari požalili su se i službenim putem. Obratio sam se već na nekoliko adresa, dao sam na protokol pismo zamolbu jednu da se garaža omogući za ovaj mjesečni pokaz, na primjer, koji plaćamo, jer mi živimo ovdje i imamo svoj parking na svojemu. Barem da se nama omogući mjesec dana ili dva, koliko će trajati ti radovi, da možemo normalno koristiti svoje vozilo. Stanari zamjeraju gradu jer nije predvidio zamjenski prostor za one koji plaćaju sanitatu mjesečnu naknadu za parking. 60 kuna nije parkiranje samo u Zagrebačkoj, nego parkiranje unutar cijelog grada. Znači oni mogu parkirati unutar cijelog grada, a u garaži je potpuno druga razina sigurnosti nego što jeste. Mi smo imali nekoliko pojedinačnih zahtjeva koje smo riješili. Evo, mogu se slobodno javiti ured gradonačelnika, meni ili gospodinu Ragužu, svi oni koji smatraju da im se treba na neki način oštetiti, dokazati što to treba raditi, uzet ćemo svaki zahtjev pojedinačno u razmatranje. Parkirna mjesta koristio je velik broj vozača iz susjednih ulica, a osim regularne parking karte, dio je plaćao naknadu od 25 kuna za isključivo pravo parkiranja u Zagrebačkoj ulici. Grad Dubrovnik ipak nije u stanju odobriti sve upućene zahtjeve. Rješavam ono što smatramo da je racionalno, ali jednostavno to je posao koji ima svoju težinu. Svi su automobili parkirani, onaj koji plaća ti 25 kuna samo parkiran svoju ulicu može se parkirati negdje drugo. Ne možemo imati radovi da se parkira ispred vlastite kuće. Mislim, nerealno i mislim da ima takvih većina i takvih zahtjeva nerealno. Kako stvari za sada stoje, stanari Zagrebačke ulice limene će ljubimce realno ostavljati podalje od svojih domova, a sigurnost garaže ostaje za one malo dubljeg džepa.